Samo da ne pane meni po glavurdi pa će biti onda ajajaj. Neće mi pomoći ni onaj medikit tamo šta imam. Wow! Tresnila me struja, maci! Lijepi pozdrav, dragi moji maci, dobrodošli kod playera, dobrodošli u Demolish and Build 3. Ovaj demo su mi poslali developeri i taj demo još ne možete pronaći vani. Igra će izići tek iduće godine, negdje početkom 2024. A ja sam dobio ovako ekskluzivan nekakav primjerak da mogu pokazati tu igru, pa idemo vidjeti, maci, šta se ovdje događa. A ti, maci moji, na samom početku razvali taj like u znak podrške. Nemoj da te sanjam. Ok ljudi, ovo je taj prvi posao koji smo dobili. Znači trebamo uništiti ovu garažu, ali moram zapravo sačuvati electronics, pošto vlasnik želi taj electronics, odnosno tu struju nekakvu ili te žice, kablove sačuvati za novu buduću garažu. Bonusi su ako ne uništimo electronics i ako ne uništimo backyard objects, ok. Mi ćemo tu easy startati job, oh my god, ovo baš dobro izgleda, ljudi. Ovo je neighborhood, okej, da, ja sam došao s ovim autom tu, okej, imam dobar auto, maci, šta, mobitel, hold, okej, welcome to demolish on this phone, nije iPhone nego phone, maci, hold R to select a tool. Different tools work based on different materials. Ok, kažeš sa R, ali šta ja još imam? Imam nekakav laptop. Aha, to je laptop na kojem mogu finishat job. Ok, to ništa. I first aid, heal. Sam sad to healao upravo. Da, i neka poruka. Thank you for using, oh my god, ljudi, oni su mi naplatili $50. What? Ok. Ali meni nije trebao heal, ja sam samo išao isprobat. Ok, išao sam, ljudi, isprobat. Oh my god, ljudi, mi imamo ovdje kao jackhammer, electricity detector, oh, i sledgehammer. Ok, to je dobro, ljudi, a ovo je garaža koju trebamo. Drag door. Ha, ok, ovako se, znači kao morate baš povući vrata da bi otvorili, to je ta garaža, ogromna garaža, ljudi, ogromna garaža, ok, a ovo je struja, da, ali čekaj, maci, da još provjerim, pošto su oni rekli da su ostavili, pripremili mjesto na kojem mogu ostaviti electronics, je li ovo mjesto za electronics? Electronics here, da, tu trebamo ostaviti electronics i to je to. Okej, mislim da je to, ljudi. I ovdje imamo vrata. To je to, ljudi. Znači trebamo krenuti sa electronics. Okej, ovako lijevo, desno. Oh my god! Okej. I sad bi to trebali nekako ostaviti to ovdje. Kao ovako. Oh my god. Valjda je to ispravno. Use electricity detector tool to find the source. Ljudi, ja mislim da sam ja trebao najprije isključiti ovu struju. Okej, tamo se, ljudi, događa nešto strašno. Ček, maci, trebao sam isključiti struju. Wow. Jel' ovdje? Turn off, okej, ali čekaj, rekao je da koristim ovaj detektor, da skužim kud ide struja. Aha, okej, ovo je brutalno, ljudi, ovo je brutalno, znači kablovi su kao tu, oh my god, ovo je brutalno. Jel postoji ovakva neka sprava u real life-u, jer ovo bi stvarno bilo brutalno. Da ovako, da znaš, znate kako ono, nemate pojma gdje su kablovi iza i onda, wow. Okej, jel to? Da, ovo smo sad izgasili. Okej, ali ova struja ide kao dolje, ne idi. Čekaj. Da, ovdje smo, ljudi, sad izgasili full ovu struju i tu sad više nema struje i sad ćemo mi to, maci, malo ovako, lijevo, desno, okej. Samo ne znam, jel treba svaki ovaj kabel posebno nositi ili on ima nekakav kao inventory ili nešto tako? Ok, probat ćemo sad ljudi i taj dio i ok, ovaj ne možemo. Wow! Ok, očito ne možemo maci više stvari odjednom nosim nego samo jednu stvar. Šta još imamo od struje, jel sve ove... Da ljudi, ja očito sve ove elektronske dijelove moram odnit van. Čini se dragi moji da sam ja sad kompletne te elektronike sve izbacio odavde, osim tog tu glavnog nekog... Ne znam šta je to maci, kako se to uopće zove, ali mislim da to i ne treba. Jer vidite ljudi, ja sam sve ove tu sad dijelove donio. I jel to sad trenutak kad ćemo krenuti napokon na najzabavniji dio, a taj najzabavniji dio ljudi naravno je Demolition. Ok, čekaj, da probamo ovako i onda Jackhammer, ne, probat ćemo Sledgehammer ljudi. Oh my god, ovo definitivno radi ljudi. Ovo definitivno radi, sve to pokidaj maci moj. Ok, ok, ovo stvarno je zabavan dio ljudi. Ok, jel ja mogu nekako cijela ova vrata izbij maci? Cijela vrata izbij brate moj. Ok, samo da mi ne padne nešto po glavi jer onda ću morat opet potrošiti 50 euro koje ne želim potrošiti. Ok, ovo stvarno dobro radi ljudi. I onako baš je satisfaction. Okej, baš je satisfaction ovako lupat po tuđim kućama. Vrata jedna su riješena maci, trebamo riješiti druga vrata. Okej. Okej. Sve to maci riješi. Oh my god. Ovo je baš satisfaction. Ali šta je s ovim tu? Je li to trebamo ili to ne trebamo riješiti? Ja sam krenuo, a maci sve ću... Wow! Vidiš, moramo pripaziti na to da se ne ozlijedi. Okej? Jer definitivno nemam namjeru plaćati više. Wow! Pazi maci! Ljudi, oni su rekli da pripazim na to da ne oštetim ostale stvari. Okej. Sad mi je jasno kako to funkcionira. Ali čekaj maci, jel ja sad zidove level 1 od 5? Okej, condition. Jel to condition? Oh my god, daj mi Hilti, brate moj. Okej ljudi, ovo je Hilti. A vi znate kako Hilti radi. Hilti je kraj. Čekaj maci. Čekaj ljudi, ja nemam pojma šta radim sad. Samo da mi se ne sruši sve ovo na glavu. Ok, pada ljudi, pada, pazite se. Jesam ja trebao ostaviti neki znak tu kao zabranjen prilaz maci jer ovdje su opasni dečki, rade s opasnim materijalosima, ali ljudi ovaj feeling je baš onako satisfying. Ok, oh my god, tamo je palo ljudi nešto. Ljudi, ova fizika je stvarno brutalna. Sviđa mi se, definitivno mi se sviđa. Samo trebam pripaziti maci da mi ne padne sve ona... Čekaj. Oh my god, ljudi. Ovaj cijeli krov će pasti. Okej, ovako. Možda da krenemo s ovim dijelom doli. Pa da se uruši unutar sebe. Ali... Kako? Wow! Krov, ljudi, krov je očito pao. Samo da ne padne po meni maci moj, to moram malo pripazit, samo pomalo maci moj, samo pomalo, okej, da to pada, okej, ne, sve je u redu ljudi, možda bi sad bilo dobro udarit sa macom, kao sledgehammer, okej, ovo definitivno, ljudi, ovo definitivno ne ide. Jackhammer! Okej, samo pomalo kralju. Samo pomalo, nemoj da mi sve rokne na glavu čovječe. Možda je da ja malo oštetim i ovaj ovdje nosivi dio. Ja znam da među vama postoje bauštelci koji se sad smiju i kažu jadni. Umjesto da udariš na dvije glavne točke i sve srušiš, ti tu tučeš sve moguće. Ljudi, napišite mi koji dio je najslabiji na kući i kako se najlakše može srušiti. Okej? A ako postoji neko među vama koji je rušio kuće, ne, protuzakonito. Oh my god, ja sam baš dobar u ovom čovječe. Malo me plaši koliko sam dobar u ovom. Ljudi, ja sam baš dobro oslabio ove kartune čovječe, vidi ovo. Sad će se sve urušiti, mislim, nadam se. Vidi koliko krova ovdje ima, cigle, sve to treba. Koliko prašine, maci. Ok. Stani malo. Stani malo da se ova prašina. Ok ljudi, još malo i krov je gotov. Još malo i... Oh my god, koliko prašine tu ima. Šta ovo leti? Neki kanarinci lete ljudi, šta? Nekoma je kanarirac pobiga. Ili je onaj papiga. Ajde no maci, nisam vam ja tu neki zoolog. Da ja razlikujem sve te... Šta su to? Ptice. Samo da ne pane meni po glavurdi pa će biti onda ajajaj. Neće mi pomoći ni onaj medikit tamo šta imam. I sad znate šta? Napravit ću ovako jedan rez po sredini. Mislim, ne znam koliko to ima smisla, a ovako. E, i sad doli još na dnu i mislim da ovo sve pada ljudi. Ne znam, a ako se mene pita kao pravog jednog stručnjaka u demontiranju, mislim da je to to. Mislim da je to taj trenutak kad pada sve. Okej, to ne pada ljudi. To ne pada. Ko da je afrički? Čekaj, čekaj. Pata šiš, ljudi, jesam ja to morao isključit? Čekaj. Di ova struja ide? Majga, sad da mu ne padne sve na glavu. Wow! Tresnila me struja, maci! Ali kud ova struja ide, ti je glavni taj dovod? Jesam ja trebao stvarno isključiti glavni ovaj kao napajanje? Moguće da jesam ljudi, moguće. Da! Ajaj, ja sam skoro poginija ovdje maci. Vidite koliko se ja predajem svom poslu, skoro sam poginija ljudi ovdje. Dakle smo struju riješili maci, sad se možemo pozabaviti ponovno s ovim zidom. Ajde maci, padaj više čovječe, nemoj me zezat. You can heal yourself by using the first aid kit. Ne maci, ne treba to meni, no. 50 je to manisa, nemoj ti meni tu. A ja definitivno ne želim da se ova garaža sruši prema ogradi ovoj i onda da se sve to sruši i onda imam samo penaliti se plaćat, nego bolje da ona nekako se uruši unutar sebe. Oh my god, to bi bila savršena demolition. Jer znate šta, kasnije ljudi u ovoj igri, ovo je samo početak, kasnije vi imate one eksplozije. Jeste gledali nekad ono kad se ruše one ogromne zgradetine i samo se uruši sama u sebe, to bi ja trebao raditi kasnije, ali sad na početku maci imamo samo ovu macolu i jackhammer. Sve sam progriza maci, cijeli džir okolo sam napravio, jedino ne bi tija da se sruši na ovu stranu. Pa ćemo ga onda nekako ovdje full oslabiti ljudi. Full ćemo ga oslabiti ovdje da se tu uruši. Ok, nekako ovako. Ok, zašto ti brate ne padaš na ovu stranu? Aha, ovdje valjda je ostalo još. Ova daska drži maci sve. Ok, još malo. Samo pazi maci da ti se ne sruši na glavu ovo gori. Ok, puno prašine maci, puno, wow! You've damaged your client's property. Kaže da nisam sačuvao Save Electronics i da sam oštetio nešto? Šta je s vama ljudi? Ok ljudi, pogledajte vi na šta ovo liči, šta sam ja tu napravio. Znači sve moguće sam uništio, čekaj, samo... Ovaj ovdje dio ljudi, baš drži opasno, drži, okej, i ovo tu, oh my god, ljudi sad će sve pas na mene, vjerujte mi, ovako, neće, to će se urušiti unutra kao ono, savršeno, okej, hoće li se to urušiti unutra? Samo da mi ne padne po glavi maci, pa onda ću sve potrošiti na ličenje. Demolish the garage walls completed. Okej, mislim da je to to maci. Još bi trebao krov, ali... Okej, krov ovako nekako... Okej, ako bi se ja popeo na krov, jer bi to bila pametna ideja. Čekaj, možda bi bila to dobra ideja ljudi. Pa onda s krova nekako ovako. Okej. Tačka, padnem i ubijem se ovdje čovječe na kraju još cijelog ovog posla. Wow! Uhu! Biži van! Biži van, mači! No! No! Ljudi, ja sam gotovo mrtav! Dogodilo se ono najgore svega, pao je cijeli krov na mene! Okej, healaj se! Uuu! Ljudi, healao sam se, ali potrošio sam još 50 manisa, jel tako, brate moj? Da, ravno, da sam potrošio još 50 manisa i mislim, ljudi, da ću ja ovdje u teškom minusu biti. Ja očito još moram malo oštetiti ovaj krov koji kao nije još cijeli uništen. Čekaj, samo, a to je onako baš najteži dio od svih, ljudi. Evo ga, jel to to? Jel to to? Demolish the garage roof completed, ljudi! Oh my god, ljudi. Oh my god, završio je ovaj mukotrpan posao rušenja garaž. Da, definitivno sve zeleno, ljudi. Ovdje imamo malo crvenih ovih čuda, ali okej, šta je tu je. Znate šta, ljudi, ako se mene pita, ovo je 200 manisa. 200 manisa je 200 manisa, maci, tako da ništa, ja to prihvaćam. I to je to, job complete, ljudi. Samo 2 zvjezdice sam dobija, maci. 480 manis. Okej, ljudi, potrošio sam sve manise na hilanje, ali to je okej. To je okej, maci. A mi smo s ovima došli do kraja ovog demoa. Ja iskreno iščekujem ovu igru iduće godine, maci. Znate zašto želim onaj dinamit? Želim dinamitom rušit, maci, zgrade, ogromne zgradetine, to jedva čekam. A ako i ti to čekaš, maci, razvali like na ovaj video, nemoj da te sanjam, subaj se na kanal ako to još nisi učinio, potpuno besplatno, i mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Lijepi pozdravi, aj pa se vidimo!